današnjoj emisiji ću vam dati još jedan izvanredan prirodan način kako značajno možete pomoći vašim bolnim zglobovima. Ova, kupka koju ću vam danas preporučiti i način na koji ćete praviti ima nevjerojatnu mogućnost prirodnog smanjivanja oteklina, bolova, ukočenosti i svih onih perspektiva vezanih za vaše upale zglobova. I kada vi narazite se ovoj kupki i na pravilan način, generalno ćete imati savršeno opuštanje organizma, detoksikaciju tijela i puno zdravstveni blagodati. Prvo što će vam biti bitan dio ove kupke je nešto što se naziva Epsom sol. Epsomova sol, koja također nosi naziv magnezijev sulfat, kemijski je spoj koji se sastoji od magnezija, sumpora i kisiljka. Ime ove soli zapravo proizilazi iz njene rasprostranjenosti u selu Epsom u Surreyu u Engleskoj, jednom od prvih lječilišnih gradova u zemlji, gdje su ljudi dolazili po vodu sa gorkog slanog izvora koji se smatrao da ima ljekovita svojstva. Kemijska formula za magnezijev sulfat je MgSO4, a to znači da se zapravo može razgraditi na magnezij i sulfat, što je kombinacija sumpora i kisiljka. I ova vrsta soli ima nevjerojatnu mogućnost potentnog poboljšavanja našega zdravlja, specijalno vezano za zglobove, mišiće, tetive i sl. Prvi korak kako ćemo praviti ovu kupku biti će da kupite originalnu Epsomovu sol. Druga perspektiva što nam je jako bitna za reći, uzimat ćete nešto što se zove paprena metica ili ulje paprene metvice. Ona je jedno od najsvestranijih eteričnih ulja. Može se koristiti aromatski, lokalno i interno za rješavanje brojnih zdravstvenih problema. Od bolova u mišićima i simptoma senzorskih alergija pa sve do probavnih tegoba. Također se obično koristi za povećavanje razine energije i poboljšavanje zdravlja kože i kose. Paprena metvica ima značajne antimikrobne i antivirusne sposobnosti. Pravit ćemo kupku gdje ćemo staviti Epsomov sol. Drugi sastojak koji će nam trebati biti će nam eterična ulja od paprene metvice, koje obavezno moraju biti 100% organski proizvod. Treći sastojak koji itekako želite biti će eterično ulje od nečega što se naziva zimzelen ili na engleskoj verziji wintergreen. Gaultheria progumpens wintergreen biljka je član Ericece briljne obitelji. Podrijetlom je iz Sjeverne Amerike, osobito hladnijih dijelova sjeveroistoka Sjedinjenih Država i Kanade. Zimska stabla koje proizvode jako crvene bobice mogu se naći kako slobodno rastu u šumama. Istraživanja pokazuju da ulje zimzelena ima sposobnost djelovati kao prirodni analitik, antiartritik, antiseptik i adistritegan. Prvenstveno sadrži sastojak metilsalicilat koji čini oko 85 do 99% ovoga eteričnog ulja. I ono što zapravo trebate naći jednu staklenu posudu. I treba će nam Epsomova sol, eterično ulje od paprene metvice i eterično ulje od samoga zimzelena. Sastojci će biti jedna šalica Epsomove soli, pola šalice sode bikarbone, 10 kapi eteričnog ulja paprene metvice, 10 kapi eteričnog ulja zimzelena ili wintergreena. Moji dragi gledatelji, imamo 4 jako bitna sastojka: Epsomova sol, sama soda bikarbona, eterična ulja paprene metvice i wintergreena. U ovim omjerima, kao što sam rekao, stavite jednu staklenu posudu sa poklopcem. Sve stavite unutra, lijepo promiješajte, zaklopite posudu, imate krasnu mogućnost raditi kupke kada god želite. Kada budete htjeli da opustite vaše zglobove, da vam situacija bude puno jednostavnije i lakša, napunite kadu punu, sa toplom vodom i unutra stavite jednu veliku žličicu ove mješavine što smo sada napravili. Jedna velika žlica mješavine ide u ovu kupku, lijepo ju napravite u kadi i kada god imate vremena i volje, uzmite i kompletno lezite u kadu, opustite se nekakvih 20 do 30 minuta u ovoj kupki.
Nakon same kupke lijepo se naravno istuširajte, skinete sol i ostalo sa sebe i situacija će biti puno jednostavnija, imat ćete manje bolova, bit ćete pokretljiviji i sve će biti lakše vezano specijalno uz vaše bolne i oboljele zglobove. Da li vi, moji dragi gledatelji, imate kakav prirodan način kako vi rješavate probleme sa bolnim zglobovima? Komentirajte dolje ispod.